Zanimljivu ponudu nudi salon za tetovažu u Požegi. Na društvenim mrežama objavili su kako svatko tko želi može dobiti besplatnu tetovažu lika premijera i šefa HDZ-a Andreja Plenkovića. Vlasnik salona nam kaže da nije riječ o šali, a na upit može li besplatna tetovaža i možda predsjednika Zorana Milanovića ili nekog drugog političara, odgovara kako će to trebati platiti jer je trenutačno na akciji samo Plenković. Evo ga, to je taj motiv što su građani odabrali, što im je atraktivan. Ja sam to malo zaradio da bude ovako u kontrastu. Imam tu i malu verziju za dame, za gospođe, za djevojke. To je mala verzija za neke intimne dijelove. Za sad imam 6 upita, pa ću malo izmijeniti da bude recimo Plenković ili vesel, ushićen, pa možda malo i namršten i tako. Probat ćemo naći neku formu da si budu zadovoljni, da se ne ponavljamo. Da vas samo pitam, ima li neko mjesto na tijelu gdje ne bi pristali tetovirati? Gdje ima kože, uvijek se može. Gdje ima kože, uvijek se može.